Dobra vam večer koja je ne dobra, nego odlična i to zahvaljujući našim vatrenima. Bravo, dečki, najbolji ste. Od večerašnjih vatreno-svemirskih vijesti izdvajamo ove. Nakon 26 dana povezivanja s dubokim svemirom i leta do mjeseca, NASA-ina letjelica Orion spremna je za povratak. U nedjelju će se kapsula bez posade spustiti u ocean kod San Diego u Kaliforniji oko 18 sati i 40 minuta. Civilna misija na mjesec konačno ima svoju posadu. Maskov Starship iduće bi godine treba odvesti talentirane umjetnike u posjet mjesecu, među njima i kreator YouTube-a Tim Dodd. So, I'm going to the moon. Literally, I'm going to go to the moon. Jedan od najpopularnijih simbola Božića, Betlehemska ili Božićna zvijezda, i dalje velika nepoznanica. Provjeravamo je li riječ o stvarnoj nebeskoj pojavi ili tek mitu. Imenujte egzoplanete. Imate još samo dva dana, poručuju to iz Međunarodnog astronomskog saveza. Još stignete oformiti svoj tim i imenovati egzoplanetarni sustav. Donosimo detalje. Svemirska poljoprivreda naša je budućnost. NASA počela testirati uzgoj rajčica na Međunarodnoj svemirskoj postaji. Sve ovo će pružiti vrijedne podatke za buduća istraživanja svemira. U kojem smjeru ide hrvatska astrofizika? Koje to tajne svemira otkrivaju znanstvenici u Institutu Ruđer Bošković? Pitamo astrofizičarku Lanu Ceraj. Letjelica Orion u nedjelju se spušta u Pacifički ocean. Dok je čekamo, prisjetit ćemo se kako je izgledalo lansiranje 16. studenog. And here we go. Nakon dva neuspjela pokušaja, NASA je uspjela u svom naumu i lansirala raketu Artemis na višetjedni put oko mjesec. Ovo je prvi pokušaj NASA u 50 godina, te na njemu nema ljudi. U posljednjih 10 godina svemirski je program američke poreznike stajao vrtoglavih 23 milijarde dolara, a iz trećeg pokušaja mu je uspjelo. Now we're going back to the moon, not just for the sake of going to the moon, but to learn, to live, to develop, to learn how to live on the moon in order to prepare to send humans all the way to Mars. Raketa Artemis u sebi sadržava kapsulu Orion, koja je otpuštena i zadužena je za snimanje. Za sada u njoj nema ljudi, već su poslane lutke sa senzorima koje će mjeriti sve potencijalne stresore za astronaute. Four weeks of mission to go, we are just barely starting to scratch the surface of the Artemis program and gather data. We've learned a few things along the way, mostly that this system is performing exactly as we intended it to. Prođe li ova ekspedicija dobro, prva bi ljudska posada mogla sletjeti na mjesec do 2024. To bi bila prva ljudska ekspedicija nakon 50 godina. Pravo je pitanje zašto i sada ljudi nisu otišli na mjesec. Those things about the navigation, the communications, the life support systems, we're going to learn how that vehicle performs and we're going to be ready to put humans on it the next time it launches. Područje svemira i dalje velika nepoznanica. U NASA-i se nadaju kako će ovime doći do novih odgovora. Najveći test će biti temperatura, te može li letjelica sa svojim štitom to izdržati. Each shield's going to be under much higher load, much higher temperature. Previous tests have shown that this should work out, but of course there's nothing like the real thing. Nekakav krajnji cilj u budućnosti je osnivanje lunarne kolonije, te odlazak jednom godišnje na mjesec. A potom možda i na Mars. Stručnjaci nisu uvjereni u to. Da nema konkretnih planova za Mars, ova lunarna postaja, mala orbitalna postaja koja će ići oko mjeseca, ona će biti samo nešto što će pomoći spuštanju na mjesec, ali ne onim prvim misijama. I negdje za dvije godine se očekuju prvi elementi koji će biti lansirani u orbitu kod mjeseca. Iako je vrijeme hladnog rata i svemirske utrke davno iza nas, NASA najavljuje ulaganje od gotovo 90 milijardi dolara u iduće dvije godine ako se Artemis pokaže uspješno. Oni se nadaju jednogodišnjim putovanjima, no realnost je ipak nešto drugačija. Božidar Lončar, N1.
Vidjeli smo kako je izgledalo u prilogu lansiranje rakete Artemis na mjesec i to nakon dva neuspjela pokušaja, kao što se čuli u prilogu. Ono što sad slijedi je povratak posade, to je besposadni modul zapravo, koji će se odvojiti u 18 sati u nedjelju po našem vremenu od servisnog modula i tako dakle stići ponovno natrag na Zemlju. Treba reći da je ovaj servisni modul izradila Europska svemirska agencija, da on ima niz zapravo svojih funkcija, da pruža mogućnost propulzije u svemiru za orbitalni prijenos, kontrolu položaja, osigurava vodu i kisik, stvara električnu energiju, održava temperaturu sustava, dakle cijeli niz funkcija ima servisni modul, kao što sam rekla u 18 sati 40 minuta, dakle za koji dan, odnosno u nedjelju, ovaj servisni modul bi se trebao odvojiti od besposadnog modula. Besposadni modul se zatim padobranom spušta u Pacifički ocean. Koliko ovim trenucima poznato, to bi trebalo biti negdje u blizini San Diega u Kaliforniji, no kažu još uvijek ona precizna lokacija nije poznata, to će uvelike ovisiti o meteorološkim prilikama. Ovo je samo jedna od tema kojima se bavimo večeras. Ostanite uz nas. A moji večerašnji gosti, sada ću ih i predstaviti, profesor Goran Hudec je s nama, umirovljeni profesor, ali vrlo aktivan na području astronautike, pišete i blog na ovu temu. Hvala vam na dolasku u emisiju Tajne svemire. Dobar dan. I postdoktorandica na Institutu Ruđer Bošković, astrofizičarka Lana Ceraj, hvala na odazivu. Hvala na pozivu. Evo, profesore, krenuli bismo s vama. Vidjeli smo, ne možemo još reći da je misija uspješno završila. Sad, kažu, slijedi zapravo onaj najkompliciraniji dio, prolazak kroz atmosferu, kažu, pri brzini koja je veća, više od 30 puta zapravo veća od brzine zvuka. Koliko je to uistinu kompleksno? Izuzetno kompleksno. Znači, brzina je 11,2 km u sekundi. Točno je da su Amerikanci radili već povratak od mjeseca u okviru programa Apollo. Međutim, ovaj put se primjenjuje nešto drugačije putanje. Ovaj puta se radi o tome, znači, Apollo je išao praktički u jednom letu, a ovdje će se dio energije, znači ono što radimo, smanjimo brzinu, gubimo kinetičku energiju, će se u jednom trenutku u prvom letu, poput kamena koji bacamo po vodi. Znači, on će se odbiti od atmosfere pa onda zaroniti na kraju u atmosferu. Dvije stvari se tu dobivaju. Prva stvar se dobiva to da čitavo spuštanje traje duže. Znači, opterećenje za posadu je manje. I drugo, manje je rizik jer se jer duže traje pa se može ići. Naravno, tu su i novi materijali u odnosu na Apollo. Drugim riječima, ovo je jedan vrlo važan eksperiment da se verificira da kapsula Orion može sigurno vratiti ljude iz orbite mjeseca sa mjeseca. To je nešto što nas čeka predvidivo negdje druge godine. Ja bih da zajedno pogledamo, dakle, letjelica je snimila uistinu zapanjujuće fotografije površine mjeseca. Pokazat ćemo to, dakle, i našim gledateljima. Pa možda da prokomentiramo, dakle, sve to što ćemo vidjeti na fotografijama, a vidi se jasno na površini mjeseca. Koliko uopće, kolegice Ceraj, poznamo površinu mjeseca? Koliko poznamo površinu Zemlje? U smislu, koliko god mi dugo živjeli na Zemlji, još uvijek dosta neistražena i dosta nejasna. Ni površinu, ni dubinu, niti nebo ne razumije, to jest atmosferu, isto tako, ne znamo našu vlastitu, a kamoli sad površinu mjeseca. Ovih nekoliko Apollo misija koje su bile, došle i donijele nekakve uzorke sa same površine, donijele su neke bitne informacije o sastavu, no to je daleko drugačije nego da naprosto imamo neku postaju na površini i da kopamo, tražimo i zaista znamo što se na samoj površini nalazi, a kamoli u unutrašnjosti mjeseca. Također, što vidimo na ovim fotografijama? Evo, ja bih da još jednom možda pokažemo gledateljima. Dakle, ove površinske fotografije mjeseca, vidljivi su bili ti krateri. Ne znam jeste uspjeli vidjeti
Pa vjerujem da zapravo sad je u glavnom fokusu upravo slijetanje na južni pol mjeseca zbog toga što se tamo nalaze određene zalihe vode koje su, ukoliko želimo ostvariti nekakvu postaju. To su fotografije koje je snimio Artemis. Kao što možete vidjeti u ovim trenucima, profesore, spomenuli ste dakle južni pol. Da, južni pol je vrlo interesantan. Naime, sasvim nevjerojatno, sasvim šokantno usput rečeno to da na mjesecu koji je izložen zračenju sunca postoji voda. Međutim, voda je, odnosno leda, ima u vječnoj sjeni. Naime, dijelovi mjeseca koji se nalaze oko južnog pola i oko sjevernog pola su stalno u sjeni sunca. I zbog toga tamo led koji je vjerojatno došao nekakvim padovima nekih kometa, meteora, se zadržao do današnjeg dana. To je izuzetno važan resurs. Znači, ako smo došli na mjesec, onaj potrošni materijal koji nam treba, koji svaki dan, evo, to je voda. Mi ju trebamo, ne samo da ju pijemo, nego isto tako kao izvor vodika, kisika koje kasnije trošimo za druge stvari. Čitav niz, ja sam nabrojao sad nekih desetak ekspedicija bez posade se planira na područje južnog pola. Slijetanje Artemisa 3 je također predviđeno u području oko južnog pola. Tako da je to izuzetno interesantna zona za eksploataciju. Kinezi zajedno predviđaju organizaciju međunarodne postaje koja će dijelom biti automatska, ali dijelom sa ljudima, također na području južnog pola. S obzirom na taj broj ekspedicija, vjerujem da ćemo slušati u budućnosti o otkrićima baš koja se tiču dakle tog južnog pola mjeseca. Pa, usput rečeno, to je dosta velika bila tajna. Naime, taj led je otkriven negdje polovicom 90. godina koju je otkrila američka sonda Clementine izvorno. Međutim, Amerikanci su bili dosta tiho sa tim otkrićem, dok nije indijska sonda 10 godina kasnije rekla ima leda, odnosno mi smo to davno vidjeli. Pa vjerujem da će tako biti isto tako i sa ostalim značajnim resursima koji se otkrivaju na mjesecu. E sad još vas hoću pitati, u jeku ove misije ponovno se aktualizirala rasprava o tome pripada li nekome površina mjeseca, ima li netko pravo suverenosti nad zemljenim satelitom. Tamo se postavljene su dvije zastave, no znači li to nešto? To apsolutno ništa ne znači sa pravne strane. Sa jedne strane, sa druge strane ipak značajno. Naime, sa pravne strane nitko prema dogovoru u Ujedinjenim narodima, nitko nema pravo suvereniteta nad bilo kojim dijelom. Međutim, ako govorimo o svemirskim resursima koji su korisni, na primjer, prvi resurs koji je bio tako izrazito važan su pozicije za geostacionarne satelite. Oni su dodijeljeni preko međunarodne organizacije i točno se zna ko smije koristiti. Vjerojatno će sličan princip biti primijenjen na mjesec i na resurse koje se tamo nalaze. Znači, najvjerojatnije pod okriljem Ujedinjenih naroda će se dodjeljivati resursi. Koliko je ovo, doktorice Ceraj, vama kao astrofizičarki, veliki pothvat sad nakon 50 godina, koliko je proteklo od Apollo misije, vraćamo se na mjesec? Pa mislim da je to sa tehnološke strane jako veliki pothvat zbog toga što u procesu izgradnje same rakete i letjelice Orion koriste se nove tehnologije, razvijaju se nove. Raketa. Skupa je raketa, ali razlog za cijenu je naprosto količina istraživanja znanstvenika i novih materijala koje se tek moraju osmisliti, to jest tek su se morale osmisliti, sad se testiraju, što možda neće biti kroz godinu, dvije, tri odmah vidljivo ljudima, ali to je ista tehnologija koja će za možda nekih 10-20 godina biti nešto normalno svima nama korišteno. Tako da u tom nekom pogledu je definitivno izuzetno bitno za tehnološki razvoj, a za znanstveni razvoj naravno promijenit će sliku onoga što znamo o mjesecu. Jer uvijek u znanosti pokušavamo nadopuniti one rupice koje nam nedostaju. Ponekad puno ne znamo, je rupica. Puno je rupica, a i za neke ne znamo da postoje i da ne znamo. Što je opet jedna od čari znanosti. Da. Baš sam to htjela reći, to je nešto što znanost čini posebnom. Tako je. Nikad nije dosadno. Recite. Jedna kratka stvar. Aha. Ljudi se često pitaju koja korist od istraživanja svemira, pa ko šta? Ajmo ostati na zemlji i istraživati zemlju. A
mislim, ono, 4 milijarde dolara treba potrošiti za jedno lansiranje Artemis i tako dalje. Vjerojatno ti svi koji daju takve prigovore imaju isto tako ove mobitele, imaju navigaciju. Ukucaju adresu i dovede ih, mislim, točno, mislim, ko ih dovede na lokaciju. GPS sateliti koji se nalaze. Prema tome, korist preko GPS-a, korist preko meteoroloških satelita je toliko značajna da je u stvari ovi troškovi za rakete, za lansiranje na gorivo, to su apsolutno minorne ove brojke. Sad, ovo je bila besposadna misija. Gospodin Radonjić, naš poznati astronom, u jednoj od misija rekao da ne očekuje povratak ljudi na mjesec prije 2026. Što vi kažete, profesore? Mislim, to je jako realna procjena. U ovom času se još uvijek barata sa 2025. Znači, Artemis program planira prvo jedan let, vrlo logično, razumno, let oko mjeseca, koji bi se trebao dogoditi negdje druge godine, 24. mislim, ja sam zaboravio ovo 22. i godinu dana nakon toga spuštanje na mjesec. Vrlo vjerojatno će to proklizati malo kasnije. Jel? Ali tu sad ulaze oni potpuno nepredvidljivi planovi Ilona Maska. Moramo to spomenuti, jučer je odjeknula vijest da je japanski milijarder Yusaku Maezawa kupio sva mjesta za putovanje oko mjeseca i napokon imenovao cijelu tu svoju ekipu umjetnika koji idu na mjesec. Dragi gledatelji, mi ćemo poslušati što je rekao kreator YouTube-a Tim Dodd, koji je jučer objavio da je upravo on jedan od članova ekipe. So, I'm going to the moon. Literally, I'm going to go to the moon. And that is absolutely as ridiculous as it sounds, but I'm literally going to fly around the moon. And I genuinely still can't believe it. Like, it still hasn't even sunk in yet. And I've known for quite a while, but I've been chosen as one of the crew members for the Dear Moon mission. Mislim da ni on još uvijek nije svjestan činjenica da ide na mjesec. Šta vi kažete? Pa mislim da to baš jedan događaj koji apsolutno mijenja čitav pristup istraživanju svemira. Do sad su to bile nacije, to su bile velesile, to su bili politički projekti. A ovdje sad imamo ludog milijardera koji je rekao idem ja potrošiti. Ja ću sva mjesta kupiti? Da, ja ću kupiti, mislim, jedno lansiranje oko mjeseca. Red je to negdje 150 miliona dolara, da se razumijemo. To nije baš, ne znam, kakva astronomska svota, ali tu je negdje. Je li ovo sad čista utrka, tko će prije na mjesec? Ma, pravi se, Elon Musk se malo pravi važan s jedne strane, s druge strane Elon Musk radi za NASA-u letjelicu, znači taj modul za spuštanje iz orbite. Prema tome on će to imati. Ono što će se dogoditi je to da će se pojaviti novi kupci Elon Muska. Vrlo vjerojatno da će Elon Musk vrlo brzo organizirati slijetanje na mjesec u okviru svoje kompanije. Oni neće, koliko sam ja pročitala, slijetati na mjesec. Ne. Ne, govorim za tim umjetnika. Oni bi se trebali, jel tako, samo približiti tom mjesecu i vratiti na Zemlju, na neki način okružiti ga. Da, osmica. Znači, doći do lansiranja prema mjesecu, iza njega vratiti se natrag sa osmicom. To je nešto što se predviđa. To su tu ti ljudi koji će ići. Ovo je ekipa i ja ne mogu ne primijetiti onako nejednakost među spolovima. Dakle, samo jedna žena, što vi kažete, doktorice Cera, i dvije su u nekakvoj pripravnosti, ali jedna žena, koliko je sada poznato, irska fotografkinja, ide u ekipi. Što reći? Nisam bila u izboru ljudi koji su bili pozvani u to, ne znam točno koji su bili kriteriji za poziv ljudi na to lansiranje i na to putovanje, ali nije to ni toliko bitno na kraju krajeva. S vremenom se stvari mijenjaju. Je li ovo čisti show u principu? Pa, pokazivanje da se može. I zapravo možda povući mnogo negativnih konotacija, ali ja bih rekla da tu ima jako i pozitivnih stvari, a to je naprosto da se pokaže da više nije putovanje u svemir nešto nedostižno svima, nego naprosto
doduše možda ta negativna konotacija. Ako imate ovo, dovoljno novaca, onda možete ići. A i ovo što ja vidim, recimo možda pozitivno iz cijele ove priče je neki vid popularizacije znanosti. Ne znam, hoćete se složiti sa mnom, to uvijek dobro dođe, zar ne? Pa je, zapravo, jer želite uvijek približiti općoj populaciji znanosti, istraživanje, putovanje dijelove među zvijezdama ili tako nešto. A kako bolje to približiti nego jednostavno pustiti ljude koji možda nisu karakteristični, nisu astronauti, dopustiti im da naprave tako jedno obljetanje mjeseca. Recite, profesor. Ja bih malo prokomentirao učešće žena u svemirskom programu. Uh-huh. Uh-huh. Znači, prvo su prva generacija, tako kažem, astronauta, kozmonautkinja Valentina Tereškova i tako dalje, to je bilo čisto 100% politički, čista propaganda. Evo sad, mi možemo lansirati ženu. Uh-huh. To je jedno. Međutim, kad je stvarno došla frka, a recimo stvarna frka je bila nakon drugog pada Space Shuttle, onda su Amerikanci, mislim, jako birali posadu koja će upravljati sa tim i komandant leta je bila žena, Eileen Collins. Pa naravno, žene su tu uvijek, treba riješiti neku frku. Pa hoću reći, najfrkovitiji let koji je bio američki, da se znalo da je frka, su izabrali žene. Kad je frka, tu je žena. Pa mislim, evo, hoću reći, mislim, prema tome postoji, mislim, apsolutno se zna da su potpuno ravnopravne u svim, ne samo u istraživačkom dijelu, nego i u ovom vrlo ozbiljnom, odgovornom dijelu. Mi ćemo malo odmoriti, ali uistinu kratko, poštovani gledatelji, na kratki ćemo predah. Ostanite s nama, donosimo još i ovu nastavku emisije. Jedan od najpopularnijih simbola Božića, Betlehemska ili Božićna zvijezda, i dalje je velika nepoznanica. Provjeravamo je li riječ o stvarnoj nebeskoj pojavi ili tek mitu. Imenujte egzoplanete. Imate još samo 2 dana, poručuju to iz Međunarodnog astronomskog saveza. Još stignete oformiti svoj tim i imenovati egzoplanetarni sustav. Donosimo detalje. Svemirska poljoprivreda naša je budućnost. NASA počela testirati uzgoj rajčica na Međunarodnoj svemirskoj postaji. Sve ovo će pružiti vrijedne podatke za buduća istraživanja svemira. A u kojem smjeru ide hrvatska astrofizika? Koje to tajne svemira otkrivaju znanstvenici u Institutu Ruđer Bošković? Reći će nam astrofizičarka Lana Ceraj. Jedna od najpoznatijih zvijezdi, Betlehemska zvijezda koja je vodila 3 mudraca do mjesta Isusova rođenja, još uvijek je velika nepoznanica. Pitamo našu astrofizičarku, je li to još uvijek tako? Je. Još uvijek nismo sigurni što je to točno bilo, no prema onome kako je opisano, dakle, da je negdje otprilike kada se smatra da je Isus rođen, dakle, između 6. i 3. godine prije nove ere, da je nekakva astronomska pojava se pojavila na određen period vremena i sjala dovoljno dugo da može dovesti 3 mudraca do novorođenog kralja. Po svojem nekakvom ovom generalnom opisu to zvuči kao neka vrsta kometa. Dakle, često ju zovemo i zvijezdom repaticom, a svi znamo da zapravo kometi imaju taj specifičan oblik gdje imaju jasan rep i izgleda kao da su, tj. Usmjereni su u nekom smjeru i taj smjer jasno možemo otkriti s obzirom na to. No, trenutno se ne zna, ne postoje nikakvi konkretni zapisi o tome jesu li neki kometi bili opaženi u to vrijeme, ne postoje astronomski zapisi o tome. Također, ono što je neobično je da kometi najčešće nisu pojave koje traju toliko dugo da bi mogle mudrace odvesti sa jednog dijela iz jedne praktički zemlje u drugu zemlju. Tako da postoji mogućnost i da je riječ o supernova eksploziji, što je eksplozija zvijezde, vrlo masivnih zvijezda, koja najpoznatija je bila opažena 1054. godine. Zapisali su kineski znanstvenici jako puno informacije o njoj. Trajala je, ako se ne varam, nekakva 2 mjeseca, je bila jasno vidljiva na nebeskom svodu. I danas zapravo ostatak te eksplozije supernove znamo kao rakovu maglicu. Razlog zašto ja osobno nisam sigurna u to da bi Božićna zvijezda bila supernova eksplozija je zbog toga što iako se je pojavila nekakva eksplozija koja je bila zabilježena od strane kineskih astronoma u vrijeme taman par godina prije nove ere,
te eksplozije, kao što je u slučaju rakove maglice, ostavljaju ostatak koji je jasno vidljiv i tisućama godina nakon, zato što je to ogromna količina tvari koja jasno sjaji i može se opaziti. No do sada se nije pronašla nikakva korelacija sa nečim što je otprilike jednako staro, dakle taj ostatak supernove eksplozije, da je star otprilike tih 2000 godina i da bi odgovarao baš da bi mogla nastati u vrijeme kada je Isus rođen. A ovo što sam pročitala, da moguće da je bilo riječi o velikoj konjunkciji svjetlih planeta, to je isto jedna od teorija? Pa to je jedna od teorija, no njezin problem je pak to da konjunkcije planeta nisu toliko rijetke. Dakle, one se događaju na više manje predvidljivim razinama, dakle, čak i prije 2000 godina astronomi tog vremena bi znali da će se određeni planeti u određeno vrijeme prividno preklopiti i možda bi se time i povećao njihov sjaj, ali ne bi bila to toliko specifična i neobična pojava da bi šokirala ljude toga vremena. Je li bi bilo u posljednje vrijeme možda ponavljanja takvih nekakvih specifičnih pojava na nebu, profesora, da je bilo vidljivo nešto što bismo ponovno prozvali božićnom zvijezdom? Pa mislim, mi sad upravo čekamo novu eksploziju supernove. Mislim, mi bi vrlo rado to doživjeli. Mislim, približno eksplozija supernove se događa 3 puta u 1000 godina. Zadnja... Kad se treba dogoditi? Vrijeme. Molim? Kad se treba dogoditi? Pa mislim, bilo bi vrlo interesantno znati, jel? Ali posljednja je bila 1604. koja je bila vidljiva. Prema tome 400 godina je prošlo, došao je trenutak. Kucnuo je čas. Tu negdje. Za novu zvijezdu mislim da postoji predviđanje da će 2085. Plus minus 11 godina doći do eksplozije nove zvijezde, što je predvidivo. Znači, to je on binarni par zvijezda koji završava sa eksplozijom nove. Znači, šteta što ne možemo to nekako namjestiti ovako sad u oči Božića. Da. Doktorice Ceraj, još sam vas htjela pitati, voditeljica ste jednog natječaja kojeg smo spomenuli u uvodnom dijelu, a to je da gledatelji, odnosno svi zainteresirani, ne samo naši gledatelji, mogu imenovati egzoplanetarni sustav. O čemu je točno riječ? Tako je. Ove godine je Međunarodna astronomska zajednica osmislila natječaj kome je svrha promocija znanosti prvenstveno. I kroz tu promociju priključiti ljude upravo tako jedan kreativni natječaj gdje trebaju osmisliti ime za jednu zvijezdu i jedan egzoplanet koji kruži oko nje. Na raspolaganje nam je dano svega 20 egzoplanetnih sustava. I to ne samo nama u Hrvatskoj, nego svim zemljama cijeloga svijeta. Svi su pozvani sudjelovati, postoje određena pravila o kojima više možete saznati na ovoj web stranici Imenuj egzosvijet. Imenuj egzosvijet, dakle sve što trebate kliknuti i prijaviti se. Je li tako? Jedna gledateljica je pitala da li mora biti član astronomskog društva. To je možda zanimljivo za spomenuti, da ne moraju biti članovi. Nije potrebno biti član niti društva. Zapravo pozvani su svi. Od djece, učenika, profesionalnih astronoma, amatera astronoma, bilo tko je zaljubljen u astronomiju, može se priključiti jednom takvom, oformiti jedan tim. Što šaroliki tim, to bolje, zato što želimo uključiti sve. I što zanimljiviji nazivi, to bolje. Što kreativniji nazivi, ali opet moraju se poštovati određena pravila. Primjerice, imena ne smiju dolaziti od stvarnih, živućih ili preminulih ljudi, ali smiju dapače trebaju dolaziti iz kultura država iz kojih se prijavljujete. Tako da bilo što iz hrvatske kulture, možda čak i nekakvo nazivlje planina, jezera, je dobro došlo. Uglavnom, postoji cijela smjernica ovoga pravila koje, dakle, se trebaju ispoštovati u tome, ali svakako uz malo kreativnosti i malo vremena mogu se osmisliti. Kako bismo malo zainteresirali naše gledatelje, pogledat ćemo jedan kratki video, upoznati se s jednim egzoplanetom i još malo čuti, odnosno vidjeti detalja u ovom natječaju.
Dakle, vidjeli smo kako možete imenovati egzoplanetarni sustav. Dakle, idemo još jednom ponoviti. Sve što trebaju je otići na stranicu, tamo se prijaviti, jel tako, ispune neke osobne podatke ili što? Zapravo ima par koraka. Jedan od njih je također da ovoga se zapravo prvi korak je da se oformi tim. Potom taj tim treba organizirati jedan astrodogađaj. A tko mora biti u tom timu? Učenici mogu biti sa svojim roditeljima, mogu biti sa nekim astronomima koje znaju iz zajednice, sa zvjezdarnica ili od bilo gdje. Ali u principu to može biti i jedan školski razred koji je odlučio se prijaviti na tako nešto. Samo mora ispuniti tih par koraka. Jedan od kojih je da se organizira jedno predavanje ili nekakvo opažanje, neka rasprava, to fotografirati, odabrati imena koje žele predložiti za zvijezdu i za egzoplanet i snimiti 3-minutni video o svom odabiru i potom se samo prijaviti kroz obrazac i to je to. I imaju dakle vremena još 2 dana. Još natječaj traje do nedjelje, požurite, evo čuli ste, ukoliko vas zanima astrofizika i želite dati ime egzoplanetu. Dakle, što je jako rijetka situacija. Dakle, ovo je tek drugi ili treći put u povijesti da su ljudi općenito pučanstvo da je imalo priliku imenovati nebeska tijela na ovakav način bez da je direktno sam otkrio određenu pojavu, tako da jedinstvena prilika. Jedinstvena prilika. Oko 5200 egzoplaneta, ako se ne varam, do sad je otkriveno. Tako je. I taj broj raste svakodnevno. Prije 2 tjedna kad sam pripremala neku prezentaciju bilo je 5210. Danas kad sam pogledala je 5227, ako se ne varam. Ajmo kratko, što su to egzoplaneti? Pa egzoplaneti su zapravo svi planeti koji se nalaze oko zvijezde koje nije Sunce. Dakle, svi ostali planeti u svemiru, osim ovih koje nalazimo u Sunčevom sustavu, nazivaju se egzoplanetima. I od ovih što smo ih do sada otkrili, oko 5000, velika većina su jako, jako velikih dimenzija. Najveći broj je sličan Neptunu, dakle to su nekakvi ledeni svjetovi. Potom tu dolaze svjetovi poput Jupitera, dakle veliki planoviti divovi, i onda zapravo tek slijede ove nešto manjih dimenzija i na kraju najmanji broj koji smo otkrili, njih svega nekoliko stotina, su nalik Zemlji, dakle kamenog sastava i nešto što bismo zapravo ovako poistovjećili kad razmišljamo možda o nekakvom životu u svemiru, o razvitku života u svemiru. Tako da od tih 5000 imamo svakojake planete, no do sad smo otkrili najveće zbog toga što je njih najlakše opaziti. Koji je razlog, profesor, što ih tako rapidno raste sad taj broj otkrivenih egzoplaneta? Pa prije svega metodološki se razvoj tehnologije, više različitih metoda se koristi. U početku su bili prvenstveno djelovanje gravitacionog polja. Na taj način su prvo vidjeli, znači, titranje. Sad se već može pratiti prelazak planeta preko zvijezde, ali to znači da se u stvari jako mali broj otkrije. Znači, ako imam negdje zvijezdu, znači mora biti točno u ravnini da prelazi. Tako da je vrlo vjerojatno da je broj egzoplaneta i daleko veći od onoga što smo mi u stanju sa ovakvim pristupom danas otkriti. Koliko će nam lansiranje ovog najsofisticiranijeg teleskopa svih vremena, James Webb, isto pomoći dalje da idemo ka tom sve većem broju? Pa on će biti idealni instrument za to i već je, zbog toga što je, osim ove metode koju je profesor opisao, dakle to se naziva metoda tranzita gdje planet prelazi na našoj doglednici između nas i zvijezde, kada planet prolazi između nas, mi to vidimo kao nekakvu promjenu u sjaju i na temelju nje možemo zapravo zaključiti da se nalazi planet u tom planetnom sustavu. Ali ono što James Webb je već sad uspio napraviti je izravno snimanje, izrada slike samih planeta. To nije sada nekakva prekrasna slika sa gomilu detalja, no ono što je bitno je zapravo da je uspio napraviti praktički fotografiju egzoplaneta u dalekim sustavima i to pomoću instrumenta koji zapravo je vrlo bitni, koji zove se koronograf, a njegova uloga je blokirati sjaj zvijezde zbog toga što su planeti do nekoliko tisuća puta slabijeg sjaja nego njihova centralna zvijezda. I kada se blokira sjaj zvijezde, tek onda možemo opaziti zapravo i razlučiti pojedine planete. Tako da već do sada je uspio izravno opaziti neke planete, a
vezano uz onaj naš natječaj za imenu egzoplanet, svi egzoplanetni sustavi koji su predloženi za imenovanje su upravo kandidati za opažanje sa James Webb Space teleskopom, tako da nadamo se čim prije imati njihove fotografije i znati što je više moguće o njima. Odlična ideja, moram stvarno pohvaliti ideju kako zainteresirati ljude za astrofiziku. Što vi kažete, profesore? Pa, to je upravo prava stvar, zainteresirati prvenstveno mlade. A mislim da neki mladi koji, da se mi razumijemo, mladi ljudi, ako govorim mladi, mislim od osnovne škole pa srednje škole, su ljudi se jako puno mašta. Pa dobro, i mi smo mladi. Neko više, neko manje, jel to je istina? Ja to mogu reći, vidim. Htjela sam da razgovaramo i o svemirskoj poljoprivredi kao nekakvoj budućnosti. Vi kao jedan poznati OPG-ovac. Možete nam iz prve ruke reći nešto o tome kako na Zemlji, tako i u svemiru. Čuli smo, NASA već radi testiranje, već nekako pokusno uzgaja rajčicu, ali tek slijedi prava revolucija, kažu. Dakle, ja nisam poznati OPG-ovac, nego OPG-ovac početnik, uzgajam, u razvoju. Uzgajam industrijsku konoplju zajedno sa zadrugarima. Nadam se da ćemo zidati kuće. Ovo je poljoprivreda u svemire neophodan sljedeći korak. Naime, astronauti provode svoje vrijeme unutar, pretežno unutar svemirskih stanica. Bazično to je nešto što liči na kontejner. Ako ste bili negdje u kontejneru, onda to, znate kako izgleda. To ono 15 metara, mislim, dugačko, lijevo i desno, zidovi. Oni jesu nakićeni instrumentima i tako dalje. Ali bazično to je jedan vrlo neprijatna sredina za živjeti. Jel? I nju treba oživiti sigurno sa biljkama. Ovo nije samo pitanje zdrave prehrane, nego ja bih rekao prvenstveno stvaranje bolje atmosfere. A to je vrlo važno. Znači, sve više ljude, ovo su sada u ovom trenutku visoko specijalizirani, dobro educirani timovi, godinama pripremljani, znači neki timovi 3, 5, 6 ljudi koji su ono psihološki pripremani za to. Kad se proširi broj ljudi, čitav taj ambijent mora biti daleko pristupačnim ljudima. Zelene površine su vrlo važne. Uzgajali su rajčica odlično. Kinezi su sad spustili nešto riže koje su testirali. Različite biljke se testiraju, one različito rastu u besteđenskom stanju. Neophodan korak, jako dobro da se to radi. To sam htjela reći. Oni već uspješno uzgajaju i salatu, kupus, kelj, papriku, čak i prekrasno cvijeće, kao što ste rekli, koje može definitivno doprinijeti tom zdravijem načinu života. Ja recimo ne mogu zamisliti svoj dnevni prostor bez zelenila. A i u krajnjoj liniji moći će koristiti dakle te proizvode, jesti dakle rajčicu, salatu, je li tako? To je pitanje zatvaranja kompletnog ekološkog kruga unutar jednog zatvorenog prostora. Tekućinu se dobrim dijelom već reciklira. Znači sve uključivo i mokraće se pije nakon propuštanja, prema tome taj dio je razmjerno jednostavan. Međutim, ovaj dio što se tiče biljke mogu biti dio ekosustava, biljke ovdje generiraju kisik. Potrebne su, kažem, ovih čitavih niza stvari. Što naše orbitalne stanice budu na višem stupnju razvoja, to će biti više prirodnog ekološkog ciklusa. Dok mi ovdje na Zemlji još uvijek težimo toj održivoj poljoprivredi, nekako teško idemo ka tome, idemo, ali teško. Pa mislim, trebamo promijeniti model života. Jel? Dio toga, evo sad sam spomenuo građenje, mislim 40% CO2 otpada na cement, proizvodnju, na građevinski dio. Sad kažem sa ovakvim pristupom tipa konoplja koja ona ima negativan CO2 impact faktor, to je sasvim drugi pristup. Moramo drugačije naučiti živjeti. Previše nas je na ovom planetu, ne možemo živjeti tako. Previše plastike se troši. Jasno. Mislim, ja mislim, dođem za 7 dana, imam ovakvu vreću punu plastike, samo od ove ambalaže koja se koristi. Moramo se naučiti promijeniti model života da se bolje uklopimo sa prirodom na Zemlji, a pogotovo ćemo to morati raditi u svemiru. To sam vas baš htjela pitati. Tu težimo na Zemlji, težimo kao da živio poljoprivredi. Sad koliko je onda izgledno da će tako jedan znanstveni eksperiment uspjeti prerasti recimo u stvarnu održivu svemirsku poljoprivredu?
sve više ide prema... Ja mislim da se povećava broj ljudi koji će živjeti u svemiru. Mi smo sad na... Trenutno živi 10 ljudi u ovom času, stalno u orbitalnim stanicama, taj broj će rasti. Pogotovo ove stvari, kažem, ovo što ide prema mjesecu, vrlo brzo ćemo imati privatne ove stanice na mjesecu. Elon Musk to može organizirati za 5 do 7 godina, ali može imati svoje stanice tamo. Znamo da je najavio kolonizaciju Marsa, dakle ne samo... O Marsu da ne govorimo. Mars je naravno pogodan za kolonizaciju. Ja radije ne bi letio na Mars, zato je, nadam se da tamo ima tragova života. I mislim da bi mi morali biti jako oprezni sa istraživanjem Marsa, da ne uništimo ostatke života koje vjerojatno na tom planetu nastao pred 3 milijarde godina. Mislim da je to vrlo važna stvar, vrlo važna odluka od čovečanstva da jako temeljito istraži Mars prije nego, obzirom na, kažem, život potencijalni na Marsu, prije nego što dopusti ove masovno spuštanje i naseljavanje Marsa. Ali ajmo se malo vratiti na Zemlju. U kojem smjeru ide hrvatska astrofizika? U dobrom smjeru. Koji je to dobar smjer, sad ću ja pitati. Pa prvenstveno mislim da danas postoji mnogo više prilika nego prije 10 ili 20 godina. Sve više mlađih, vrlo educiranih znanstvenika se vraća na naše lokalne institucije i donose ili financiranja ili zapravo i ljudstvo ponekad sa sobom. I možemo raditi svjetsku vrhunsku znanost i na našim vlastitim institutima. Ja sam do sad imala prilike raditi na dva mjesta. Jedno je bilo na fizičkom odsjeku PMF-a u Zagrebu sa doktoricom Vernesom Smolčić, gdje smo istraživali daleke galaksije. Koja je isto gostovala u našoj misiji. Dobro. Dakle, mi smo istraživali velike galaksije, jako udaljene galaksije sa teleskopom koji se nalazi u Novom Meksiku. Dakle, mi Hrvati, zahvaljujući Vernesinom projektu i trudu i radu koju je uložila u taj projekt, mogli smo se baviti istraživanjem dalekog svemira koristeći ogromni, vrlo veliki teleskop koji se nalazi u Novom Meksiku, dakle Very Large Array. Na Institutu Ruđer Bošković u grupi doktora Vibora Jelića smo se bavili također našom vlastitom galaksijom koju istražujemo pomoću radioteleskopa također, koji se naziva LOFAR ili Low Frequency Array, koji se nalazi pak, njegova centralna jezgra se nalazi u Nizozemskoj, a onda njegovi krakovi sežu u razne države u Europi. Tako da je opet riječ o jednom međunarodnom projektu na kojem rade i hrvatski znanstvenici, surađuju sa stranim istraživačima. Tako da hrvatska znanost više nije samo hrvatska znanost i nije samo hrvatska astrofizika, nego smo zaista dio umrežene astrofizike i sve jedno je možda dođe li netko u Hrvatsku raditi ili ode Hrvat raditi negdje van. Na kraju sve se uspije iskomunicirati uz dovoljno dobru kolaboraciju sa vanjskim stručnjacima i sa unutarnjim stručnjacima. Mislim, naši stručnjaci su također međunarodni stručnjaci. Ipak astrofizičarki u Hrvatskoj je malo. Možete se doslovno ono nabrojati na prste jedne ruke, ako se ne varam. Da li nedostaje ipak nečega kad govorimo o tom, makar ovim ulaganjima u hrvatsku znanost? Pa ne bih rekla da nužno nedostaje nešto. Mislim da se stvari razvijaju i da naprosto za značajan napredak treba i vremena i motivacije, znanja i ljudi. Spomenuli ste, dakle, ja sam isto diplomirala na PMF-u, vi ste, jedno vrijeme ste radili gore, sve manje studenata upisuje taj fakultet. Kako te mlade zainteresirati, profesore? Pa prvenstveno, mislim, različitim atraktivnim idejama. Da sada ovdje u ovom trenutku pružiti priliku da mogu biti kreativni, tražiti nove puteve, mogućnosti postoje. Naš korak će biti, mi smo već sad pridružene članice Evropske svemirske agencije, i to otvara neke mogućnosti korištenja. Ja mislim da puno članstvo će dati još veće, daleko veće mogućnosti. Recimo Gaja koja daje izobilje podataka koje treba analizirati. Mislim da su te mogućnosti puno veće. A sad se otvara, mi sad ulazimo u potpuno novo područje.
zaboravimo što je bilo do sad. Bili u smo novu na eru ovom, istraživa. Potpuno nova era. Bili smo na ovom planetu. Mi više nismo stanovnici planeta Zemlja. Mi polako postajemo stanovnici Sunčeva sustava. A to znači sasvim drugačiji pogled na svijet oko sebe i sasvim drugačiji izazovi. A mladi iz Hrvatske sada treba im omogućiti da se uključe u te procese. Ja bih možda rekla da možda djecu treba, evo imam dijete u osnovnoj školi, možda već kroz te nekakve najranije razrede više zainteresirati tipa za ove znanstvene discipline, za fiziku, astrofiziku. U tome se u potpunosti slažem i zapravo to je s jedne strane i meni glavna motivacija u mom radu što se tiče popularno znanstvenom radu. Dakle, kroz ove moje društvene mreže koje održavam pod nazivom Lovu na kozmičke zvijeri, gdje na jednostavan način pokušavam objasniti neke kompleksnije astrofizičke pojave. A sad sljedeći korak u koji krećem su nekakve radionice za djecu, baš ovoga osnovnoškolski uzrast prvenstveno mi je u fokusu, baš zbog toga što to je... Vodite i stranicu u Lovu na kozmičke tako zvijeri, je li tako? Facebook stranicu, Instagram, ako se ne varam, gdje da isto tako gledatelji mogu saznati sve ove astro zanimljivosti. A vi, profesore, spomenula sam, aktivni ste na polju astronautike, možda da spomenemo taj vaš blog, da zainteresiramo da mlade gledatelje, stare. Pa mislim, evo, ja stvarno ne znam više koliko dugo, ali to je preko 20 godina, svaki tjedan objavljam najavu budućih lansiranja u svemir. To ovo dok se ne penjete na vulkane. E da, kad se ne penje vulkane. Da, u zadnje vrijeme se malo teže čovjek može penjati na vulkane. Mislim, što smo rekli, koliko ih je svladano? 7? Ne, do sada mojih 17 vulkana. 17. Toga, ne znam da li ću uspjeti dohvatiti sve najviše vulkane na svim kontinentima. Kako ne znate? Pa naravno da hoćete. Za sad sam samo 3 dohvatio. Vidite kako su naši pobjedili Brazil, svi su rekli ne znaju. Sve se može kad se hoće. Radit ćemo na tome. Radit ćemo tako na tome. Apsolutno ćemo raditi na tome. Vama hvala na dolasku u emisiju Tajne svemira. Hvala vam na svim ovim vrijednim informacijama. Nadam se da smo uspjeli zainteresirati i mlade i stare. Samo se možemo nadati. Mislim, svijet ostaje na mladima, mislim, da se razumijemo. Hvala vam puno na dolasku u emisiju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije Tajne svemira. Hvala vam na praćenju svih ovih astro zanimljivosti. Ostanite naravno i dalje uz program N1 televizije. Vjerujem da će se večeras slaviti dugu noć i još jednom čestitka našim vatrenima. Laka vam noć!